Pozdrav svim sudionicima prvog online Novigradskog proljeća. Ja sam Dubravka Granulić, učiteljica sam hrvatskog jezika u osnovnoj školi Budeševo Topolovac Gušće, jednom u Sisačko-moslavačkoj županiji. I konačno se, evo pa makar i u virtualnom okruženju, konačno susreću Budeševo, jedno prigradsko naselje u blizini Siska i plavetnilom okupa Novigrad Istarski. Nadala sam se učenju u školi stvaralaštva, ali iskreno prvi put sam za pečakuću čula u petak i shvatila sam da je poprilično komplicirana. Znala sam da su Litva Latvija dvije teritorijalno bliske baltičke zemlje, a sada znam da je glavni grad Litve Vilnius, a Latvija Riga, i kao prava učiteljica sve sam štreberske gradila. Moje djetinjstvo bilo obilježeno čitanjem bajki i slušanjem večernjih radiodrama. Najdraža igra u knjižnici bila mi je Čovječe, ne ljuti se. Danas djeca u knjižnici igraju računalne igrice i odgajaju ih pametni telefoni. Ujedno je to i poveznica s ova dva dobra primjera prakse koja je uvela Litva, a tako razvija kulturnu osviještenost i izdržavanje. Naime, u Litvi su učenici umjesto u nastavu su vraćali na gamingu javnu knjižnicu. Platiš članarinu, tamo ti je toplo, ugodno, imaš i kavicu ako hoćeš. Možeš igrati igrice punih 6 sati i to u zemlji s najbržom internetskom vezom na svijetu. Knjižničarka te ne zapisuje, nema neopravdanih, osim toga nije usamljena među knjigama. Juhu, sve u knjižnicu. Knjižničari su uočili taj problem izostajanja s nastave, imali su problem sa nepristojnim klincima i znali su da se nešto mora učiniti. Surađujući s partnerima uključili su obrazovnu agenciju, centar za obrazovanje, školske učitelje, ravnatelje, stručnjake za razvoj softvera i došli su do rješenja koje je postiglo izuzetan uspjeh. Uz potporu programa za inovacije javne knjižnice 2010. godine, knjižnica je razvila obrazovnu igricu i šukis ili izazov. Izazov je osmišljen za djecu od 5. do 7. razreda. Sadrži 5 nastavnih predmeta: matematika, litavski jezik i književnost, povijest, prirodne znanosti i engleski jezik. Dok djeca igraju ovu igru u knjižnici, učitelji ih ocjenjuju s pomoć tehnologije, a bodovi koje učenici osvoje u igri upisuju se kao rezultat na nastavi. Na ključnim točkama igre učitelji opet mogu pomagati djeci. Učenici potvrđuju da su stvarno kroz igru popravili svoj uspjeh na kraju nastavne godine. Nili Kroos, potpredsjednica je Komisije Europske unije i ona je prezentirala ovaj projekt na naturalnoj igri knjižnice na ICT 2013. najvećoj europskoj tehnološkoj konferenciji u Vilniusu u Litvi. Bilo je to najbolje oglašavanje za ovu atraktivnu igru kojom su oduševljena djeca u Litvi. Naime, tu postoji 1900 zadataka koji se neprestano mijenjaju, nadopunjuju radi interesa i radoznalosti. Djeca mogu igrati izazovu 157 javnih i školskih knjižnica u Litvi. Odgovorne osobe za razvoj ovog projekta i primjera dobre prakse rade upravo u ovoj javnoj knjižnici u Ateni. Knjižnica nosi ime Antanasa i Motijeusa Miškinaja, dvojice litvanskih književnika iz 20. stoljeća, braće. U roku od nekoliko mjeseci igrica izazov ponuđena je u 25 gradskih i seoskih knjižnica, dosegnula je 13 škola i 1700 djece. Učitelji su primijetili da su u nekim školama preko 80% djece prijavilo za igru, a knjižničari su zaključili da je manje djece u knjižnici tijekom nastave, a njihovo ponašanje je bolje. E sad, prvu financijsku potporu sve to treba nekako platiti. Igrica je dobila od elektronskih informacija za knjižnice program inovacije javnih knjižnica u iznosu od 30.000 dolara. Važno je spomenuti i potporu Centra za razvoj obrazovanja Litve u iznosu od 60.000 eura. E, to je super. Knjižnica će tako organizirati obuku za 60 školskih knjižničara kao podršku učenicima u izazovu. Ujedno će poticati učitelje i učenike da sudjeluju. Eto, gotovo je bajkovita ova priča od nesretnih do sretnih knjižničara. Projekt hvale vrijedan koji bismo i sami mogli uvesti u naše knjižnice. Fond knjižnici omogućuje daljnji razvoj igre i širenje na druge regije, pa tako i na Kaunas, jedan litvanski grad koji je kratko vrijeme bio glavni grad Litve, a 2022. bit će europska prijestolnica kulture. Nalazi se na sutoku dviju najvećih litvanskih rijeka, Njemena i Nerise, i smještene na zemljopisnom središtu Litve. Kaunas je poznati po muzeju vragova, ujedno jedinom muzeju te vrste u svijetu. Antanas žmuci na Vičijus je tijekom života sakupljao rezbarije skulpture vragova iz cijeloga svijeta. Poslije njegove smrti zbirka je pretvorena u muzej. Vrlo zanimljiv hobi. A još je zanimljiviji projekt Litvanskog muzejskog udruženja koji se zove Muzej škola učenika. Da su muzeji bitni u promicanju kulturne baštine, jasno nam je naročito u pandemijskoj godini, kad nismo smjeli prismrtiti ni jednom muzeju.
Jedino se u muzejima mogu vidjeti artefakti koje često učenici vide samo u nekim udžbenicima. Muzeji grade nacionalni identitet, šalju mladima poruku o važnosti zaštite kulture, jačaju građanstvo i potiču čuvanje nacionalnog blaga u muzejskim vitrinama. Zato je udruga litavskih muzeja 2011. godine pokrenula projekt Muzej škola učenik. Cilj je projekta razviti neformalne obrazovne servise s pomoću partnerstva muzeja i srednjih škola na nacionalnoj razini. Osim edukacija, ovaj projekt nudi i zajedničku bazu podataka na vlastitoj internetskoj stranici gdje su sve informacije svih muzeja u Litvi i tako su spojeni kultura i obrazovanje. Očito je da se Litvanci znaju nositi s problemima. Othrvali su se napasti računalnih igrica, da su borci govori brdo križeva kao dokaz litavske snage i prkosa pod sovjetskom vlašću. Procjenjuje se da je na ovom brdu u Litvi 100.000 križeva svih veličina. Evo, još samo par zanimljivosti o Litvi, ja sam gotova. Litavski jezik je jedan od najstarijih živućih indoevropskih jezika, zajedno s latvijskim. Litvanska abeceda sastavljena od 32 slova, a u jeziku ne postoje psovke. Dakle, kad Litvanci požele jako opsovati, onda upotrebljavaju ruske ili engleske psovke, tako da ih svi razumiju. Za kraj, jedna zanimljivost, podsjetnik na temu i zaključak. Dakle, u selu Girija u Litvi 1989. godine određen je centar Europe prema nekom od izračuna i tu je evo postavljen spomenik. Sjetimo se još samo računalne igre i izazov koji učenici igraju u knjižnicama diljem Litve, a i projekta Muzej škola učenik. Spojeni na internetskoj platformi, administratori i nastavnici unapređuju muzejsko i srednjoškolsko obrazovanje. E sad, joystick ili kockica, pitanje je sad. Različite generacije, drugačiji ukusi, no jedno je sigurno, kocka je bačena u digitalni svijet. A moja zadaća u Litvi je gotova. Pozdrav organizatorima, mentorima, sudionicima škola stvaralaštva sa željom da se dogodine zaista vidimo u Novigradu. Bok!